Pa gledajte, to je još jedna wannabe premijerka na listi lijevih političkih opcija. To je zapravo jedna premijerka koja ima još manje mogućnosti postati premijer od drugog premijerskog kandidata, a to je SDP-a. Prema tome, to su po meni jedno i drugo pucnjevi u prazno. Sve ono što Sandra Benčić danas, neću upotrijebiti ružan izraz, ali reći ću govori u Hrvatskome saboru, sve smo mi to od njenih prethodnika, odnosno tadašnjeg oporbenog zastupnika u Gradskoj skupštini Tomislava Tomaševića, već čuli. To se sve događalo u protekle 4 godine, to vam je isti diskurs, nešto što jako dobro zvuči preko govornice, nešto što može privući birače koji su, ajmo reći, strogo na lijevoj strani biračkog spektra i ne znaju za koga će birati. Međutim, kako to funkcionira u stvarnosti, najbolje vam prikazuje kada se dobije vlast u gradu Zagrebu, kako to danas funkcionira u gradu Zagrebu. Dakle, ništa novo, sve to smo slušali u Gradskoj skupštini u protekli 4 godine, ovo što danas slušamo u Hrvatskome saboru, i ono što je najvažnije, jednostavno stvar koja na svu sreću, vjerujte mi, u interesu svih nas ovdje prisutnih jednostavno ne može proći. Najbolja pokazna vježba šta platforma može jest grad Zagreb. Kako financijski stoli i tako dalje. Neću ulaziti u duljinu njenog studiranja, neću to ulaziti, makar ne možemo reći da to nije bitno, jer govori o karakteru osobnosti. Studirat fakultet koji traje 5 godina, evo dobio sam ispravku, možda je u to vrijeme trajalo 4 godine, ako to rastekne na 16 ili 17 godina, to dosta govori i o tvojim radnim navikama, organizaciji života i svegu. Ne ulazim u to ako je bilo nekih težih tu životnih i obiteljskih katastrofa. S druge strane, imaš obrt koji je 7 ili 8 puta blokiran zbog nekakvih smiješnih računa. To ne govori o tome da su to mali iznosi, to jednostavno govori o odgovornosti, odnosno neodgovornosti. Tomislav Tomašević, dakle, je bio tajnik Instituta za političku ekologiju. Čitava ta aktivistička grupa su ljudi koji nikad nisu radili u nekom realnom svijetu, neću reći sektoru, nego u nekom realnom svijetu, i kad ti iz takvoga nekoga rozog aktivističkog balončića sletiš u stvarnost, onda se događa ovako nešto kao što se događa u gradu Zagrebu. Prema tome, ja ću postaviti pitanje, ovdje ćemo sljedeći građanima Hrvatske, a ne grada Zagreba. Jer u istinu vjerujete takvome primjerskome kandidatu da nešto može napraviti? A da ne govorim o timu kojega nemaju. To se pokazalo i na primjeru grada Zagreba, nema ljudi od struke. Prema tome, ne vjerujemo Sandri Benčić, smatramo da je ona katastrofalan kandidat za predsjednika Vlade Republike Hrvatske. Smatramo da će to ponovo biti, kao i Tomislavu Tomaševiću, prvi ozbiljniji posao u životu, što jednostavno zbog odgovornosti prema građanima smatramo neprihvatljivim. A opet ono kažem, na svu sreću to neće proći, prema tome nešto što nas je malo sve nasmijalo ovaj vikend. Kako vi to možete komentirati? Mislim, to je smiješno, smiješno i smiješno. Ja poručujem i trenutnom gradonačelniku i gospođi Benčić da se vrate prosvjedima, jer to je jedino što su volko životnog iskustva se u Hrvatskoj može ozbiljno raditi. Mi ako ćemo u HDZ-u ikad organizirati kakav prosvjed, onda ćemo kao konzultante u svakom slučaju pozvati njih, jer oni znaju kak se leži po cesti, kad se treba dignuti, kad se ne treba dignuti, koliko čeka da te policija odvede i srpa u marice i tako dalje. To je do sada bio njihov core biznis. Prema tome, ovo što ste rekli da je Sandra Benčić izjavila, mogu je samo pitati kako je nije neugodno. Kako je nije neugodno tako nešto izjaviti urbi et orbi.